Masovno cijepljenje je krenulo u prošli četvrtak, znači evo danas je ovo četvrti radni dan masovnog cijepljenja, odnosno ne znam možemo li to nazvati masovno s obzirom na broj vakcina koje nam je pristiglo, ali evo trudimo se i započeli smo cijepti i opću populaciju. Do sada je sve ukupno kroz Dom zdravlja podijeljeno nešto ispod 800 cijepiva. Mi smo završili po prioritetima zdravstvene radnike i staračke domove. Imamo još nekih zaostataka koji će se s vremenom priključiti cijepljenju. Ljudi koji trenutno boluju ili su skoro bolovali od bilo koje bolesti, pa tako i korona infekcije, a trenutno cijepimo iduću kategoriju, što su ljudi iznad 60 godina i ljudi sa kroničnim bolestima, jel? Nismo zadovoljni dinamikom cijepljenja, ali to ne iz naših organizacijskih sposobnosti, nego što nam je ta dinamika cijepljenja samo ovisi o broju pristiglih doza u domu zdravlja. A to je za sada jako jedan od najvećih ograničavajućih faktora, većem broju cijepljenja dnevno. Mi sa današnjim danom završavamo cijepljenje AstraZenecom što nam je pristigla u proteklim danima, tako da danas smo sve potrošili i danas u toku današnjeg dana očekujemo isporuku ovih kineskih cijepiva koja je bila donacija iz Republike Turske.